Ko govori? Može. Da, može. Evo, možemo? Evo kamere. Kakvo je trenutno stanje na požarištu? Evo, kao što vidite, radi se o požaru u kojem gori plastika u ovom pogonu ovdje. Žurne službe su dobile prvu informaciju negdje oko 19 sati večeras. Sve službe su na terenu, prije svega vatrogasci. Ovdje je oko 40 vatrogasnih poziva sa preko 200 vatrogasaca. Doći će i službe nastavnog zavoda Andrija Štampar koje će ispitati kvalitetu zraka zbog ovog dima koji vidite, koji se širi u podsljemensku zonu. To nam je bitno. Bitno je da pošaljemo poruku o tome da nema stradalih i da građani zapravo zatvore u ovom dijelu Zaprešića i okolice, da zatvore prozore, da ne izlaze van, zbog toga što nemamo još uvijek analizu onoga što se nalazi u oblaku, koliko je zrak zagađen. Zagađen je sigurno, ali ne znamo sad točno ni koji spojevi su u tim oblacima dima. Prema tome, treba se zatvoriti, pardon, treba pratiti ono što objavljuju vatrogasci, ravnateljstvo civilne zaštite. Vjerojatno će se i angažirati ovi naši roboti koji su gasili onaj požar plastike u Osijeku. Sjećate se toga. Oni su jedan je u Jastrebarskom, drugi u Rijeci. Ovaj u Jastrebarskom je već na putu prema ovamo. Znali ono se možda što je uzrok ovog požara? U ovom trenutku to vam sigurno ne može. Dakle, prvo, nema nikakve dojave s terena o tome što bi mogao biti uzrok požara. To će se kasnije utvrđivati ukoliko znate kako to ide kad su u pitanju požari. Dosta onoga što bi eventualno bio dokazni materijal se i u požaru uništi, ali kad se situacija sanira, onda će se naravno krenuti sa svim istražnim radnjama da se vidi.